Mi ne želimo da u Hrvatskoj se omogući da istospolni parovi usvajaju djecu, zato što držimo da ima dovoljno dokaza, da je djeci puno bolje, da je za njih najbolje mjesto za odrastanje zajednica muškarca i žene koja je stabilna, koja je puna ljubavi. Na kojim istraživanjima, na kojim dokumentima vi to temeljite? Evo, na primjer, teksaško istraživanje. Couple steps back. Da, teksaško. Imate nešto protiv Teksasa? Ne, ali ću objasniti. Ja sam u Americi dosta bio, pa pomogu. Ja isto. Vi ne možete Teksas uzeti kao nekakav relevantni primjer. Vi mislite da sveučilište u Teksasu... Ne možete ni Kaliforniju, ne možete Južnu Kaliforniju, ne možete ni Teksas. Mogu ja sad završiti? Teksaško istraživanje. Nije lijepo pristojno od vas da se ovak smijete. Pogotovo je toga što je to jako... Uprosti, morala sam kad ste spomenuli Teksas, zaista sam morala. Ali da vam kažem, to je jako vaš način ovaj, kako vi sad sa mnom neverbalno komunicirate, je način na koji vaše udruge inače komuniciraju. Teksaško istraživanje.